Godina je 1898. Nikola Tesla prezentira svoj brod na daljinsko upravljanje. Odlučio se čak malo i našalit sa svima prisutnima, tako da je davao glasovne naredbe, uvjeravajući ljude kako glasovnim naredbama upravo kontrolira brod, ali brod je bio zapravo kontroliran daljinskim upravljačem. 126 godina Mate je čekao upravo ovaj Tesla trenutak. Da se malo našali s ljudima, zašto ne? Mislim, ne na način da je davao glasovne naredbe svom robotaksiju, nego vidjeli ste kako je ovako pozvao Verna, koji čak u dva njegova pokušaja nije došao. Prvo su izlazili naslovi kako su imali mali problemčić, pa je potom izašao naslov kako ipak evo neki problem je bio sa kočnicama, dok nismo vidjeli njega. Misterioznog čovjeka sa daljinskim upravljačem, odnosno sa džojstikom. On je u biti bio Tesla Matinom Tesli, na neki način, samo što zaboravio je noć prije napunit džojstik. I to je bio problem zašto je ta prezentacija tako neslavno propala. Mate je bio iznimno ljut na sve što u biti kritiziraju njegov flop još jedan u nizu. Jer, gledajte, kada dobijete pišljivih 179 milijuna eura, a ne 180 milijuna eura, imate pravo biti ljuti kada javnost zahtjeva neke odgovore gdje ide taj cijeli silni novac i zašto nema ni jednog konkretnog proizvoda, pogotovo ne ono koji valja i koji je potreban tržištu. Robotaksiji su definitivno nešto što je itekako potrebno tržištu, jer ljudi, ja otkad sam bio dijete, svi smo govorili, ma pusti leteće automobile, daj mi robotaksi. Daj mi taksi koji nema vozača i u kojem ću se osjećati sigurno, pogotovo ako imam čovjeka koji je u nekom autu iza sa džojstikom i upravlja tim vozilom. Onda ću biti najsretniji, najsigurniji i definitivno će moj život biti ispunjen. I sad evo, na primjer, kad sam dobio otkaz na poslu i kad sam otišao u Hrvatski zavod za zapošljavanje kako bi dobio onu novčanu naknadu, oni su od mene zahtijevali da im javljam kome se javljam, da na svaki njihov poziv moram odgovoriti. Dali su mi neku odgovornost, a zauzvrat sam ja dobio nešto manje od 179 milijuna eura, samo što sam ja na neki način isporučio nešto više, a to jesu neke prijave na posao, tako da tu smo nekako u biti i Rimac i ja al pari, tu smo negdje na istom levelu on i ja. Šalu na stranu. Imamo čovjeka koji je dobio javnog novca bez ikakvog javnog natječaja, nego direktnom pogodbom od Plenkovića 179 milijuna eura. Priznali su, njegov tim je priznao da upravo ovaj mistični čovjek je bio taj koji je na u biti lažni poziv Mate Rimca trebao poslati robotaksi na binu, odnosno trebao ga je predstaviti na taj način. Ovdje piše, Rimčevi ljudi su priznali, robotaksi je na pozornicu trebao dovesti misteriozni čovjek sa džojstikom. Priznali su i da taj konkretan auto, konkretan taj koji je bio na prezentaciji, nema ni pogon, te da senzori nisu u potpunosti funkcionalni. On je imao pogon samo za show. Ha? Da se dovede na pozornicu i da bi ga se moglo pokazati u dolasku i odlasku s pozornice. Rekli su i dodali da su zeznuli, malo su se zafrknuli i da su htjeli wow efekt na pogrešan način. Ja ću reći, malo ću ispraviti, sad ne znam je li to rekao gospodin Pejković ili gospodin Mudri koji rade za Rimca. Nije to pogrešan način, nego to je wow efekt kroz prevaru. Jer imali ste proizvod koji očigledno ne valja, imali ste proizvod koji ne funkcionira i kojeg ste lažno htjeli predstaviti da funkcionira, ali čak i tu niste uspjeli u biti lažno uvjeriti ljude da imate neki proizvod. I tu se opet vraćamo na 179, vjerojatno je ljud što nije 180 milijuna eura, koji su otišli gdje? Vi mi napišite u komentaru gdje mislite da su završili ti euri, mislite li da se to
doista iskoristilo na način da će ljudi dobiti nešto, odnosno da će tržište, evo kad već tako pričamo, da će dobiti neki proizvod od kojeg će šira javnost, jer se koristi javni novac, imat bilo kakvu korist. U Zagrebu su već sad u biti velike gužve, pod Tomaševićem imamo blokade, odnosno kvarove tramvaja svaki dan, i čak i da vjerujemo tim obećanjima koje je Mate konkretno prekršio milijardu puta, zapravo možda 179 puta otprilike, da se malo našalimo sa brojkama, čak i da mu vjerujemo da će to završiti na ulicama Zagreba, vjerujete li da će to napraviti bilo što dobro, pa evo za početak tek onako benigan komentar, smanjit gužve. Ili možda napraviti slučaj kao što je autoklub rekao, ma kakav autonomni taksi, odnosno vozilo, jer jedno takvo se zaustavilo u panici jer je vidjelo na plakatu automobil koji je okrenut prema njemu. Tako da, napišite u komentarima što vi mislite generalno o našem novom Nikoli Tesli, zašto to uporno ponavljam i zašto je na naslovnici Nikola Tesla, pa možda iz jednostavnog razloga što se čak nalazi i u knjigama Mate Rimac rame uz rame uz konkretno gospodina Penkalu i Nikolu Teslu, nekako ga se u biti djeci želi prezentirati kao velikog inovatora. Ja ću ga prije nazvati nekako u biti da je više kao Houdini, da je više kao mađioničar, kao iluzionist, jer ispadne da sav novac koji dođe nekako puf nestane na lažnu prezentaciju koja je u biti lažna na svaki mogući način. Napišite još jednom, evo ponovit ću u komentaru, što vi mislite o cijelom tom projektu Europske unije imena Rimac, što mislite o jednom od najvećih gubitaša na hrvatskom tržištu i evo, kakvi su vaši dojmovi i veselite li se autonomnim taksijima u Zagrebu u nekoj skoroj budućnosti nakon još jedno 5-6 probijenih rokova. Do nekog sljedećeg videa se svakako čitamo i gledamo, svako vam dobro.